U Lukacu je u tržnom centru Belamioniksa otvorena prva DM prodavnica. Prodajna mreža najvećeg drugerijskog lanca u Bosni i Hercegovini sada broji 75 prodavnica u 44 grada. Građani Lukavca su sada u prilici da na jednom mjestu potraže različite proizvode iz širokog asortimana zdrave hrane, njege i ljepote, domaćinstva te iz asortimana za bebe. Početak rada nove prodavnice DM je obilježio i društveno odgovornim angažmanom, te je u okviru inicijative za bolji sutra pokrenute sa ciljem očuvanja, uređenja i zaštite okoliša, načelniku općine Lukavac Edinu Deliću uručio donaciju. Želim uputiti čestitke i želje za uspješan rad u našoj sredini, u našem Lukavcu. Lijepa je stvar i ovo što se danas desilo, na neki način početak rada u našoj sredini sa poklonom uređenja školskog dvorišta. Dakle, to je još jedan od dokaza, da kažemo, odgovornosti ove kompanije. Meni je drago da je ovo na neki način, čini mi se, pokrenulo suprotan trend. Čini mi se, ovdje vidite da je sve ovo redizajnirano. Ja sam prvi put ušao ovdje i to me jako veseli. Dakle, čini mi se da bi to mogla biti neka naznaka i ekonomskog poboljšanja uslova života na području općine, jer jednostavno ovako i biznis je prate i socijalno stanje na području, da kažem, na kome se objekti otvaraju. Ja se nadam da će biti ovjenčan uspjehom rad osoblja koje bude servisirala naše građane u DM-u. Još jednom ponavljam, želim im svaki uspjeh i kao općina stojimo na raspolaganju ukoliko se pojavi bilo kakva potreba za asistencijom i pomoć. Uvijek nam je veliko zadovoljstvo i osluškujemo potrebe naših kupaca, a moramo biti iskreni, imali smo najviše zahtjeva iz Lukavca sa pitanjima kada ćete doći u Lukavac i kada će oni moći obaviti DM kupovinu u svom gradu umjesto da idu u druge obližne gradove. Tako evo danas smo ovu novu prodavnicu DM-a pripisali našoj velikoj porodici, sada već brojimo 76 trgovina. Jutro smo morali napraviti mali presedan, morali smo otvoriti prije 9, najavljeno je u 9, ali kupaca je toliko bilo puno koji su čekali na vratima da ne bi im uskratili bilo šta, onda smo malo ranije otvorili za njih. Tako da od jutros sve akcije koje su oglašene 1+1 artikle, svi artikli su inače vrlo povoljni, naš cjenovni koncept uvijek povoljno se pokazao kao prava stvar i dijelimo kupcima za račune preko 40 maraka i peškir gratis. Svako će dobiti jedan ceker da ne mora nositi plastičnu vrećicu sa sobom, tako da i u buduće budu i ekološki osviješteni. A osim toga pripremili smo mnoštvo gratisa, kolo sreće, animacije za djecu, balone besplatne. Biće stvarno pregrš toga i povrh svega 15% popusta na ukupnu kupon. Znači danas sve što kupe imat će popust od 15%. Ček donacije u iznosu od 8.773 marke uručene od kompanije DM je za realizaciju projekta uređenja školskog parka u Lukavcu. U pitanju je jedna od najvećih parkovskih površina u našem gradu koji je u izuzetno zapuštenom stanju. Realizacijom projekta biće obnovljen prostor namijenjen za dječju igru, što podrazumijeva i obnovu postojećeg parkovskog mobilijara, vrtuljka, tobogana i klackalice, a planirana je i obnova zelene površine sadnjom 35 novih sadnica.